Zadnja primjedba na Čačića. Mi smo doveli igrača Osijeka Bočkaja za poziciju lijevog beka. Mi smo doveli Daniela Štefulja, lijevog beka iz Rijeke u transferu 1,5 miliona eura da bi riješili dugoročnu priču situacije u Dinamu lijevih bekova. Pa kako ćemo riješiti situaciju lijevog beka kad isti čas kad si došao si i jednog i drugog stavio na klupu, a stavio si Ljubičića kojeg smo doveli isključivo za poziciju veznog igrača. Ljubičić je jedan od potentnijih igrača Europe na poziciji, ako se igra u paru dvije šestice, onda je tu Ljubičić, ili ako se ne igra s jednom šesticom, onda je Ljubičić osmica, ljevak, koji nam je trebao, takav motoričan ljevak, karakteran, može ponavljati bezbroj godina i tako dalje, ima takvu muskulaturu da je baš prava nogometna životinja. I sad ti, nismo dobili veznoga kojeg smo htjeli pojačanje, nismo riješili pitanje beka. Pa jebe se njemu što će to propast, ali da sam ja u Zagrebu, onda, dečko moj, onda igra lijevog beka, igra Bočkaj ili Štefulj. Ali on sad može raditi šta god hoće, nema ga ko niti pitat, niti preispitat, niti se oni može s kim verbalno sudariti, a inače tako jedan prepotentan i jedan bezobrazan tip kojeg uopće ne zanima ničije mišljenje i misli da sve zna. Prema tome, ja u njemu, iako bacam sada klin pod noge mog Dinama, ja se borim za Dinamo da ukažem na vrijeme što će nas snaći ako to ne promijenimo, a vrijeme nam curi, a neke stvari više ni ne možemo promijeniti, jer evo, gospoda su se požurila, da je ničim izazvani, daju gospodinu još jaču ulogu u sljedećih godinu i pol dana u našem Dinamu.